Molimo vas da se u trenucima tišine prisjetimo svih onih koji su dali svoj život za Hrvatsku. S nama su. Govor je lako održati, ali obećanje teško, a nas su već slagali. Dragi prijatelji, suborci, Hrvatice i Hrvati, u ime organizatora Udruge hrvatskih branitelja 90-96. došli smo ovdje i pozvali vas sve kako bismo objavili, obznanili i kazali svoje u svezi jučerašnje presude hrvatskome narodu. A reći ćemo im sljedeće. Ne vjerujemo u zdrav razum, poštenje i pravednost onih pred čijim su očima odvedeni i pobijeni ranjenici iz Vukovarske bolnice. Tako je! Ne vjerujemo i ne prihvaćamo osude onih koji su mirno gledali masakr u Srebrenici. Jednom riječju, ne vjerujemo, ne priznajemo Haški sud, niti njegove presude. No Hrvatice i Hrvati nisu nama najveći krivci za ovo zlo, niti u Hagu, niti u Londonu. Mi krivce za ovu i ovakovu presudu i za uhićenje naših generala imamo ovdje blizu. Oni su na Pantovčaku i na Markovu trgu od Tuđmanove smrti. Oni su među nama od prvoga dana stvaranja Hrvatske države. Nama su, braćo i sestre, poštovani suborci, za ovu i ovakvu presudu, za naš progon, za naša uhićenja, za našu sramotu i siromaštvo, krivi, crveni, žuti, zeleni, ali i plavi vragovi, no ove posljednje predsjednik Tuđman nije stigao prepoznati. Tako je! Tako je! Tako je! Tako je! Čuša da se stavio unutra, ali mi je nespretno ovo. Lopovi! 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 Izdajice i lopovi. I zato sa ovog mjesta ovdje pred vama, kao svjedocima, ja ih u ime svih vas i svoje osobno ime osuđujem. Osuđujem ih u ime hrvatskih branitelja, u ime osiromašenog, opljačkanog i prevaranog hrvatskog naroda u domovini i izvan nje. Osuđujem ih za izdaju. Osuđujem ih za prijevaru i pljačku. O, doći će imena. Jel vam trebam kazati imena? Mesići, Pušići, Sanaderi, i mnogi drugi, puno bi mi vremena trebalo. Josipović. Yeah!
a presudu će hrvatski narod donijeti na sljedećim izborima. I na kraju vam šaljem ovu poruku. Hrvatska je iznad svega, samo Bog je od nje veći i hrvatski narod preći. Hvala. Mario Max Slaviček, predsjednik udruge hrvatskih branitelja 1990-1996. godine. Dragi moji prijatelji, hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Hvala i svim hrvatskim medijima što nas također nisu bojkotirali i što će, vjerujemo, objektivno izvijestiti s ovog skupa. Nisu nas svi izdali. Katolička crkva u najtežim trenucima cijele hrvatske povijesti bila je uz svoj hrvatski narod. Zato je danas s nama preuzvišeni biskup Gospićko-senjski Mile Bogović. Pozdravimo ga! Draga braćo i sestre, dragi branitelji, dragi puče hrvatski. Nisam sebi smio dopustiti da ne budem danas ovdje s vama, jer bi inače netko mogao pomisliti da me ne pogađa nepravedna presuda našim generalima, da ne vidim kako se sudi našoj državi i našemu narodu. Strah me je šutjeti kad treba govoriti. No ovdje ipak moram reći da nisam došao da osuđujem, nego da budem protiv jedne osude i jedne presude. Nisam ovdje također ni da nekoga proglašavam da je ovo ili ono. To svakako nisam zbog toga ovdje, ali žao mi je naroda koji je osuđen. I ponavljam Isusove riječi, žao mi je naroda jer su kao ovce bez pastira. Nemojte misliti da u ovoj stvari koju sam rekao drugi biskupi misle drugčije od mene. Ako nisu ovdje, to je zbog njihovih obveza ili zato što su obazriviji od mene i ne vole da ih se stavlja u nepredvidive političke okvire. I oni osjećaju bilo svoga naroda i oni su uz vas. Očito je da su se europski vlastodržci poveli za takozvanom blajburškom antihrvatskom koalicijom po kojoj je svaka hrvatska država krimen ili zločin. Pa će magnum krimen, kako je to formulirao mason Viktor Novak. Po tom stavu treba kazniti svakoga koji se opredijelio za hrvatsku državu, a pogotovo koji se za nju borio. Stepinac je bio suđen najviše zato što se pri koncu rata opredijelio za samostalnu hrvatsku državu. Ne za nezavisnu državu Hrvatsku, nego za samostalnu hrvatsku državu. O ugrožavanju hrvatske države preko Haškog sudišta pred nekoliko dana progovorila je i Justicia et Pax, komisija Hrvatske biskupske konferencije. Neki rekoše da je ta izjava zakasnila za 10 godina, no valja podsjetiti da je već 2000. godine, kada su se dolaskom koalicijske vlade pojavile tendencije
opasne za Hrvatsku državu. Hrvatska biskupska konferencija je sa svoga zasjedanja u Poreču 21. rujna iste godine poručila ovo. Hrvatski se narod plebiscitarno opredijelio za samostalnu Hrvatsku državu, a to je tijekom Domovinskog rata uz velike žrtve ostvario. Zahvaljujući Bogu i svima onima koji su se borili, koji su pridonijeli da je stvorena država u kojoj su svima njezinim građanima ustavom zajamčeni temeljna ljudska prava, dostojanstvo svakoga čovjeka, socijalna sigurnost, sloboda, demokratska prava i mir. Pozivamo sve političke subjekte da ne poduzimaju ništa što bi ugrozilo državu, što bi bilo protivno zajamčenim vrijednostima i što bi imalo prizvuk omalovažavanja žrtava podnesenih za domovinu. To je bilo, braće i sestre, 2000. godine. Još izričitija bila je izjava Komisije Justicija et Pax iduće godine, 27. srpnja. Tu se među ostalim kaže: pored krize odnosa prema međunarodnim čimbenicima, postala je još opasnija kriza odnosa unutar same države. Do te mjere da se može govoriti o dvije Hrvatske, odnosno na dva suprotstavljena pogleda na jednu te istu stvarnost, o lomu unutar hrvatskog nacionalnog bića. Za izlazak iz te dvostruke krize potrebno je na međunarodnoj razini izboriti jasnu pregovaračku poziciju. Ponajprije tako što će svatko tko smatra da ima pravo uplitati se u stvari Hrvatske države jasno definirati svoj stav prema njezinoj prošlosti i prema njezinoj budućnosti. Evo, to smo rekli, nismo dakle šutjeli kad je trebalo govoriti. Dakako da je jedna i druga izjava naišla na žestoke prijepore i osporavanja sa strane službene politike i njezinih medija. Slušao sam i čitao u nekim našim medijima prijašnjih dana kako će nam Haški sud reći istinu o onome što se dogodilo u vrijeme Domovinskog rata. Kakva iluzorna očekivanja. Kao da je u Hagu novi Sinaj s kojeg ćemo primiti vječnu istinu. Haško sudište i ovom presudom je pokazalo ne kako se istini služi, nego kako se ona podjarmljuje političkim interesima. Tu je izvorište i drastični kazni našim generalima. Nadamo se da će svjetska javnost sada bolje uočiti neodrživost ovakva stava prema Hrvatskoj državi i hrvatskome narodu. Možda će nakon ovakve presude neki baciti srebrnjake koji su dobili za izdaju. U ovo korizmeno vrijeme, pred veliki tjedan, prizivamo u pamet što su radili Herod, Pilat, Farizeji i Juda. Taj rod nije izumro. Sjede oni na visokim svjetskim stolicama i vrebaju u svojoj bahatosti na malene i nemoćne. Nažalost, do ovakve presude Međunarodnog suda, ne bi moglo doći bez mnogovrsne pomoći koja je stizala iz Hrvatske. Ovaj svijet svijet ima svoje grešne strukture koje tako kao grešne i funkcioniraju. Nije dovoljno da si pravedan pa da te ne zahvati nepravda. Živimo u svijetu u kojem se događaju i ovakve nepravedne osude. One nas ne smiju slomiti, nego nas trebaju ojačati, kako je to bilo mnogo puta u našoj prošlosti. Nije li Ivan Pavao II? Nije li Ivan Pavao II rekao Hrvatima da su narod nade, jer se znaju dostojanstveno nositi s nepravdama ovoga svijeta? Pokazat ćemo to i ovaj put. Zahvaljujem Bogu što su i naši haški osuđenici tome dorasli. Molimo se da im
Gospodin dade snagu nositi se s ovom nepravednom presudom da svoj križ nose i za sebe i za svoj narod. Ali ovaj narod traži da i oni osjete kako ona država za koju su se toliko puta izložili svoje živote, da i ona bude čvršće i za njih, čvršće nego što je to bila do sada. Podržimo ih svojim molitvama i ovo vrijeme kada se spominjemo nepravedne osude Kristove i njegova križa, njegova križna puta prema Kalvariji, ali i prema Uskrsu. Neka kroz gustu maglu svjetske nepravde, proglašene na žalosni petak, probiju svjetle zrake uskrsnoga jutra. Smiluj se, Gospodine, ovome narodu, jer ga silnici gaze i tlače. Neka se vrši Tvoja volja. Hvala. Amen.